Ministar Tomislav Ćorić uspješno se izvlačio iz afera u kojima se spominjao, no ozbiljna optužba na ministrov račun ovaj put stiže od njegova bivšeg pomoćnika. Sasvim sigurno ministar Ćorić morat će objasniti koja je bila njegova uloga u aferi vjetroelektrane. Ja tu više doista nemam što za dodati. I tu ću stati. Dalje komentara nemam. Nemam komentara. Nemam komentara. Često je smatrao da kao ministar javnosti ne duguje objašnjenje, pa ni onda kada ga izravno dovode u vezu s aferom vjetroelektrane. Ukoliko bude potrebe još jednom, svima onima za koji budu smatrali da zato ima potrebe, stojim na raspolaganju. Hvala vam lijepo. Jeste li dobili mail? Hvala vam. Hvala. Ministar, jeste li dobili mail? A e-mail o kojem ministar Ćorić ne želi govoriti prema pisanju Telegrama, navodno mu je u listopadu 2019. uputio Domagoj Validžić. Šefe, u prilogu dostavljam na znanje prijedlog odgovora za projekt vjetroelektrane Krš-Pađene te ulazni akt. Lijep pozdrav, Domagoj Validžić. Domagoj Validžić bio je pomoćnik tadašnjeg ministra zaštite okoliša i energetike Tomislava Ćorića. Usko ga sumnjiči da je potpisao rješenje koje tvrtki CEMP omogućava status povlaštenog proizvođača struje, iako za to nije imala uvjete. Iz iskaza Domagoja Validžića, kojeg je onda u prosincu prošle godine zapravo proizlazi da je ministar Ćorić, aktualni ministar u vladi Andreja Plenkovića, bio cijelo vrijeme upoznan sa svime što se u projektu vjetroparka Krš-Pađene događalo. On to sad on kaže da je zapravo sve radio i na nagovor i u dogovoru i na poticaj zapravo ministra Ćorića. Jer on kad je došao USKOK dati svoj iskaz, on je rekao mene je Ćorić pozvao u svoj kabinet, ja sam morao otići jer on je ministar, on je meni nadređen i kaže dočekao me zapravo već sa cijelom informacijom o tom problemu koji je u tom trenutku, dakle kraj 2019. imao CEMP, odnosno tvrtka koja je investitor u vjetropark Krš-Pađene. Kaže, Ćorić je sve znao, ja sam mu još neke stvari objasnio. I dok su svi povezani sa aferom vjetroelektrane oko njega padali, ministarska fotelja Tomislava Ćorića ostajala je sigurna. Ali jedan nedavni iskaz i jedan e-mail Ćorića ponovno stavljaju fokus zbog pogodovanja tvrtki CEMP. Oni su bili krajem 2019. godine stisnuti rokovima. Njima je prijetilo da izgube status povlaštenog proizvođača električne energije, da se to ne bi dogodilo. Onda je ministarstvo gospodina Ćorića zapravo izdalo to mišljenje koje je bilo pozitivno za izvođača i koje je reklo da eto nema veze zapravo ako oni nisu završili sve tri ili četiri faze svog vjetroparka, nego je dovoljno samo jedna. Ovo što smo sada zapravo otkrili gdje je ponovno njegova uloga aktualizirana kroz iskaz gospodina Validžića je to da je on zapravo njemu rekao da čim prije i u pozitivnom smislu napravi mišljenje Ministarstva zaštite okoliša i energetike tadašnjeg kojeg je on vodio kako bi se zapravo na neki način spasio projekt ponovno vjetroparka Krš-Pađene koji je kasnio. Nema govora o pogodovanju bilo kome. Ono što USKOK tvrdi da ovdje nije napravljeno po pravilima i zbog čega u konačnici otvorena istraga protiv Domagoja Validžića koji je dakle pomoćnik bio ministra Ćorića je to da su oni izdajući pozitivno mišljenje zapravo zaobišli odredbe pravilnika koji regulira to dobivanje statusa povlaštenog proizvođača. Predmet Krš-Pađene naslijedio sam 2017. godine kada sam preuzeo dužnost ministra zaštite okoliša i energetike i taj predmet smo u ministarstvu nakon višekratnih konzultacija sa Državnim odvjetništvom Republike Hrvatske 2017. godine riješili. Kada je u pitanju izgradnja vjetroparka Krš-Pađene, ministar Ćorić često spominje 2017. no neisporno rješenje iz 2019. USKOK kaže da je gospodin Validžić zlorabio svoju funkciju. E sad on kaže da je zapravo sve radio i na nagovor i u dogovoru i na poticaj zapravo ministra Ćorića. Vlada gospodina Plenkovića i ja osobno kao ministar
tijekom mandata u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike nismo učinili ništa, nikada ništa suprotno interesima Republike Hrvatske. Poslije ispada da je zapravo o tome svemu gospodina Ćorića upoznala Josipa Rimac, jer i ona se u svojim nekim porukama koje su također u međuvremenu skinute iz njezinog mobitela hvalila. Bila sam ti sa šefom, jel, kad se zapravo razgovarala, odnosno kad se razgovarala sa ljudima iz CEMP-a, rekla je da je bila sa Validžićevim šefom. Nisam nikada imao priliku sa gospođom Josipom Rimac razgovarati na ovu temu. Evidentno je već na početku istrage postala neka sumnja da je ministar Ćorić znao više nego što je priznao i sam je rekao da je 2017. sa tim projektom bio upoznat i da je pio kavu sa investitorima. A znali su istovremeno da se kasni i da se ne poštuju pravila koja su propisana nekakvim hrvatskim pravilnikom. Naprosto odlučili su u korist jednog privatnog investitora sve to zaobići. A taj isti privatni investitor skupo prodaje električnu energiju iz obnovljivih izvora Republici Hrvatskoj. Mislim da je užasno važno u ovom kontekstu sagledati zapravo jedan moment, a to je da je tvrtka CEMP krajem te 2019. godine, kada se sve ovo događalo i kada je Ćorić žurio izdati im to pozitivno mišljenje, zapravo umalo ostala bez milijunskih kredita koje su dobili od HPB-a i od HBOR-a. USKOK već istražuje na koji su način zapravo Josipa Rimac i Gabrijela Žalac pritiskale ljude iz HBOR-a i HPB-a da CEMP-u daju tako velike kredite, jer se radilo u jednoj, što se tiče HPB-a, o 15 milijuna eura, a što se tiče HBOR-a o 80 milijuna eura, što su ogromne cifre, zapravo gornji limiti onoga što, koliko te banke se smiju izložiti prema pojedinim investitorima. Ono što bi svakako želio istaknuti je činjenica da sam u kontekstu predmeta Krš-Pađene bit ću na raspolaganju tijelima Republike Hrvatske u bilo kojem trenutku i odgovoriti naravno na sva ona pitanja na koja trebam odgovoriti ukoliko za to bude potrebe. S obzirom na činjenicu da je ovaj predmet u fazi istrage, kao što znate, ono što bi svakako isto tako istaknuo je da na potencijalne objave, iskaze ili eventualne obrambene strategije jednostavno nemam namjeru i zapravo i ne smijem dalje odgovarati. Dakle, toliko na tu temu. Rekao je, o tome se vodi istraga, ne mogu o tome govoriti. U odnosu na njega se ne vodi ništa. Ali dok svega toga nema, ministar Ćorić je imao političku, moralnu i ministarsku obavezu reći što je radio u listopadu 2019. godine.